O, volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Najprije kao inače rodoslovlje. Ja sam ovo predavanje spominjao u nedjelju na predavanju u seriji Moji razgovori sa Andrew Murrayem na temu božanskog iscjeljenja, kad sam tumačio 14. poglavlje njegove knjige Božansko iscjeljenje, a to je poglavlje Duh Sveti je duh iscjeljenja. Nadalje, ovo predavanje je nastavak seminara u Rovinju, ne direktno, ali je to ista tema. Nadalje, ovo predavanje je nastavak serije predavanja na vrlo važnu, glavnu u stvari, kršćansku temu, a to je Krist u nama, nada slave. Zove tehničku podršku, javi da ova klima. O, to. Evo je, dobro je, smirila se. Imala je astmu. Što ćemo s njom? Ćemo ovu tu isključiti, ovu palet. A evo, dobra je. Hvala. Dobro, jeste sa mnom? Ovo govorim da imamo fokus. Bilo je to uistinu slučajno da mi se jedne večeri sa strane na YouTube pojavila propovijed John G. Lake-a, Netko čita, pod nazivom Stvarnost, Reality. Ja nisam, uistinu nisam i ne pratim, ne bavim se u zadnje vrijeme nikako sa John G. Lake-om. Međutim, kad sam čuo riječ stvarnost, volimo te Isuse. Kad sam čuo riječ stvarnost, a meni je to bliska riječ, ja sam se odvažio. Stoga je glavni učiteljski materijal prijepis te propovjede. Stvarnost. John G. Lake je držao tu propovjed u veljači 1917. Točnije 11. veljače 1917. u Spokane u Washingtonu, kad je došao iz Amerike, kad je došao iz Afrike u Ameriku, i tamo u Spokane, volimo te Isuse, je nastavio veliku službu. To je kad je pokrenuo sobe iscjeljenja i kad je imao 100.000 potvrđenih od doktora iscjeljenja, kad je postao počasni građanin Spokane-a i kad je Spokane bio najzdraviji grad na svijetu. To je dosta bitno za znat, ulazi nam u pod temu. Ja ću gledat, govorit polako da se čujemo, jer u stvari moja namjera da vas usmjerim k onome što već piše, time nam je objavljeno u vezi stvarnosti, a nama je nestvarno. Jel vi znate da nešto može biti stvarno, a nama nestvarno? Ili može biti nestvarno, a nama stvarno. Stvarnost, reality. Na početku te propovjedi, on čita, ja sam u stvari skoro cijelu propovjed izvadio neke dijelove da budemo što više fokusirani, sam izvadio, ali je 80% propovjedi tu. On je čitao cijelo poglavlje drugih Hebreja. E sad, ono važno i inače što se meni čini prevažno kao uvodna riječ su prva četiri stiha i to je upozorenje. Pa bi ja onda tu krenuo i naglasio. I onda ide poruka. Poruka je vrlo važna, ali je mi možemo zanemariti. I to se uglavnom događa svima kojima nije bitno da su na licu mjesta. Oni obično ne razumiju koliko je to važno. I onda će ostati bez. Ostaće bez onog najvažnijeg u kršćanstvu. Biće im nestvarno. U stvari nisu ni kršćani. Dakle, stoga upozorenje.
Zbog toga trebamo osobito paziti, osobito, to znači posebno paziti na ono što smo čuli. Kako ne bismo promašili. Većina oni koji sad nisu na licu mjesta, a mogli su biti tu, oni su promašili. To nešto govori o njima, a to je da su promašili. Jeste sa mnom? Nažalost, veliki broj je takvih. A evo upozorenja. Zbog toga, govori o Isusu naravno, i zbog toga trebamo, govori o evanđelju, radosnoj vijesti, zbog toga trebamo osobito paziti, osobito, posebno paziti na ono što smo čuli. Jer sve se događa tako da čujemo i onda s time nešto napravimo. Ali mi s time ništa ne napravimo ako samo čujemo. A da smo samo čuli i ništa nismo napravili, pokazuje naš život, koji je isti kakav je bio prije nego smo čuli. Što znači da nismo čuli, u stvari. Zbog toga trebamo, ovo John G. Lake ne naglašava, ovo ja naglašavam. On samo čita Hebreje drugo poglavlje. Ne naglašava ovo, ali ovo naglašava ono što je on u stvari htio reći. E sad, to što je on rekao, ja imam objavu o tome, zato sam odlučio i to sad opet javno ovako istaknut i objasnit, da što manji broj vas, a pri tome mislim svih njih, promaši. Zbog toga trebamo osobito paziti na ono što smo čuli, kako ne bismo promašili. Jer ako je riječ, sad govori o riječi koju ste čuli, a ovdje riječ evanđelja, to je ono što piše, jer ako je riječ po anđelima izgovorena, a misli se u Starom zavjetu, bila čvrsta, te je svaki prijestup i neposluh primio pravednu plaću, a to znači kazno. Neposluh i prijestup. Čuo si, a nisi napravio kako ti je objavljeno preko anđela, time si prijestup ili griješnik svojim neposluhom. I to odmah znači kazno. Jer ako je riječ, a govori o Starom zavjetu, po anđelima izgovorena bila čvrsta, te je svaki prijestup i neposluh primio pravednu plaću, govori o Starom zavjetu, sad radi prijelaz na novi, time govori o nama kršćanima, jer mi imamo istu poruku, evanđelje Kristu nama, to je glavna poruka, glavna poruka. Za to se Pavle trudi, tu poruku želi donijeti svima, to je poruka za sve. Kološanima 1.27 i onda 28 i 29. Jer ako je riječ po anđelima izgovorena bila čvrsta, te je svaki prijestup i neposluh primio pravednu plaću, kako li ćemo mi umać? Jer ja sam primijetio da ljudi, pogotovo protestanti, to katolici, pravoslavci nemaju, misle da je svejedno kako žive ako su kršćani u milosti. Ne, evo govori, kako li ćemo mi umaknuti? Znate kako? Nikako. Nećeš umaknuti? Kako li ćemo mi umać, zanemarimo li toliko spasenje? E sad, ovdje se radi o ne samo o spasenju, nego o tolikom spasenju. Krasno John G. Lake naglašava o kakvom se spasenju radi. Ne onom za kojeg vi mislite da je prihvatljivo, većina. Onom u kojem se kao spasiš i onda živiš kao svi drugi ljudi. Ne govori o tom spasenju. Ali si ti zanemario to spasenje. I misliš da je to tvoje dovoljno, ali ja sam tu da ti kažem da nije i da nećeš umaći. Volimo te Isuse. Jer ako je riječ po anđe... Ajmo iz početka. Ja bi sad ovdje mogao ostati cijelu propovijed. Samo nova četiri stih. Zbog toga trebamo osobito paziti na ono što smo čuli, kako ne bismo promašili. A većina hoće promašiti. Jer ako je riječ po anđelima izgovorena, dakle, radi se o riječi koja nam je izgovorena,
Bila čvrsta te svaki prijestup i neposluh, uočite svaki prijestup i neposluh, bio kažnjen. I onda ovi novozavjetni nazovi vjernici misle da su oni bili kažnjeni, ali mi imamo bolji zavjet, pa nećemo, ne, mi ćemo biti bolje kažnjeni. Kod nas je sve bolje. Kužiš? To piše. Veća milost, veća kazna. Kome više dano, više se od njega traži. Luka 12, stihove 47-48. To ste vi. Amen. Ja vam ovdje danas imam za reći da nećete umaći. A vi kako hoćete. I kako li ćemo mi umać, novozavjetni vjernici, zanemarimo li toliko spasenje? Spasenje o kojem je najprije počeo govoriti gospodar, potvrdili su nam ga oni koji su čuli, a misli se na svjedoke, na apostoli učenike, a su svjedočio Bog i znacima i čudesima, dakle nakon odlaska Krista na nebu, izljevanja Duha Svetoga, a su svjedočio Bog i znacima i čudesima i različitim silnim djelima i dijeljenjima Duha Svetoga po svoj volji. To je znak da nisi promašio spasenje, kad ti se to događa u životu, jer to prati evanđelje. I ako ti se to ne događa u životu, to znači da si promašio to spasenje i da nećeš umaći. Jer ima razlog zašto si ga promašio. Ali većini se to ne događa u životu. Što? Pa nije im evanđelje koje su čuli, u koje vjeruju, potvrđeno, ili Bog nije susvjedočio o tome što je Krist pa onda učenici govorili, sa znacima i čudesima i različitim silnim djelima i dijeljenjima Duha Svetoga po svojoj volji. E sad, s time na pameti budite upozoreni i slušajte dobro poruku. Ja ću cijelu poruku danas isporučiti, možda malo duže ostanemo, ali to je zbog vas, nas, da bi se mogli tome posvetiti, da ne bi promašili. Ako promašite ono što nam je objavljeno kroz evanđelje, time što ste čuli, nećete umaći. Jer neposluh je prijestup. Jer vi znate da postoje crkve, većina u stvari protestantskih crkava, koji misle da kad su u milosti da mogu raditi što hoće. Da to ne utječe na njihovo spasenje. Ja vam moram reći da utječe. Dva poglavlja Hebreja govore da može, i to 6 i 10. Dobro, evo, ja vas blagoslivljam u ime Isusa Krista, sad ste čuli koje su moje časne namjere, i hvala tebi Isuse. Hvala tebi Isuse na riječi evanđelja, na Duhu Svetome, na svakom istinskom sluzi ovdje John G. Lake-u, na objavama čiste istine, na misi čiste istine, na svima vjernima u zajednici, u ime Isusovo, ja vas blagoslivljam, a vi budite upozoreni i opomenuti, ali i potaknuti. Ljubimo te Isuse, i to u neraspadljivosti, kako kažemo, moja Biblija u laptopa, u stvari u svoj iskrenosti nehinjeno, po Efežanima 6.24, amen. E sad ću pročitat dio Hebreja drugo poglavlje, točnije 5. do 11. stih. Nećemo sve čitat, a onda ću ući u propovijed John G. Lake-a, kako je on to protumačio, a ja ću vam istaknuti što smatram da je najvažnije. Kaže, ta nije anđelima, jer je ušao iz prvog u drugo, kako to bibličari razumije, u stvari ista misa, sa Hebrejima 1.14, koje često spominjemo, i govori o anđelima, nisu li svi oni služnički duhovi poslani onima da služe onima koji su baštinili spasenje. To smo mi. Nama anđeli služe. Mi smo iznad anđela. Mi smo ti. Mi smo ti. I onda govori dalje, ta nije anđelima podložio budući svijet o kojemu govorimo, ali netko negdje posvjedoči govoreći, a to je Psalam 8 stihovi 5-9, netko negdje posvjedoči govoreći, što je čovjek, to smo mi, da ga se spominješ, ili sin čovječi da ga pohađaš. Ti ga učini tek malo manjim od Boga. E sad ovaj prijevod kaže anđel, ali to je krivi prijevod. Pa treba ti biti vidljivo iz aviona da ne može biti ovdje anđela, jer govori o tome da je to bolja pozicija od anđela. Kako može biti prijevod anđela, što je mogući prijevod, a govori o tome da su u boljoj poziciji od anđela, a ovdje piše da ga učinio malo manjim od anđela. Ja ne razumijem što ti u glavi da to prevedeš.
ti ga učini malo manjim od Boga, ali većim od anđela. Volimo te Isuse, ti ga učini, govori o nama. O nama govori, dao nam je sva djela svojih ruku. A Isus nam je došao primjerom pokazati na koji način se to živi, prisvaja, osvaja, živi, dijeli drugima, jer je ostavio svoju slavu da bi uzeo tijelo čovječe, da bi mogao biti primjer. Pazi o čemu govori ovo poglavlje. Govori o našoj poziciji u Kristu. Ako to promašiš, nećeš umaći. Jeste sa mnom? Ali većina hoće promašiti. Boli njih briga za Krista u njima i što to znači. I na što su pozvani. I koja je to obaveza i odgovornost, a ne samo povlastica. Hvala ti Isuse. Ali netko negdje posvjedoči govoreći što je čovjek da ga se spominješ ili sin čovječi da ga pogledaš. Ti ga učini tek malo manjim od Boga. Slavom i čašću njega ovjenča i postavi ga nad dijelima ruku svojih. To se veže naravno na postanak 1 stihovi 26 do 28 jer smo stvoreni na sliku Božju. Volimo te Isuse i postavio nas je kao gospodare ove zemlje. O čemu čitamo i u psalmu 115, 16 stih. Nebo pripada gospodaru, čak nebo nad nebesima, ali zemlju je dao ruke sinovima ljudskim. Slušaj sad ovo. Volimo te Isuse. Sve, 8 stih, podloži pod noge njegove. Jer kad mu sve podloži, kaže Pavle, iako neki misle da ovo nije Pavle pisao, da ne ulazimo sad, za mene jest. Jer kad mu sve podloži, ništa ne ostavi što mu ne bi bilo podloženo. No sad još ne vidimo da mu je sve podloženo. I to je vrlo važna misa. Sve mu je podloženo, ali još se ne vidi da mu je podloženo. Ali mu je podloženo. Ali se ne vidi. No sad još ne vidimo da mu je sve podloženo, nego gledamo Isusa učinjena malo manjim i sad opet kaže od anđela, i ja ne znam što je prevoditeljima da ovdje stave umjesto Boga anđela, malo manjim od Boga, zbog patnje smrtne slavom i čašću ovjenčana, da bi milošću Božjom za svakoga okusio smrt. Ta dolikovalo je, ovo su sad glavni stihovi, 10. i 11. stih, ta dolikovalo je onomu radi kojeg je sve i po kojemu je sve, koji privede k slavi mnoge sinove. Ovo je vrlo važan stih. Koji privede k slavi mnoge sinove. Ne jednog, nego mnoge. Ne samo Isusa, nego Isusa kao začetnika i onda svi poput njega koji su za njega. To je njegov plan i to je evanđelje. Da privede k slavi tebe kao sina u istu slavu koju je Isus baštinio, ostavio da bi baštinio i pozvao nas da je dijelimo i pokazao nam put. Po Ivanu 14 stihovi 2 i 3, stihovi 6 i 4. Dakle, ta dolikovalo je onomu velikim slovom, a to je svemogući Bog, radi kojeg je sve i po kojemu je sve, koji privede k slavi mnoge sinove, da patnjama učini savršenim začetnika njihova, to je Isus, spasenja. Ovdje govori, i zato ovo izdvajamo, koji je cilj Kristovog spasenja. I ako to promašiš, nećeš umaći, jer to zbog čeg si promašio će te koštati. A to nije da budeš beba i da živiš kao što svijet živi. I da se nadaš da ćeš ući u nebo. Jer i onaj, slušaj, koji posvećuje, ovdje ćemo stati, to je 11. stih, to nije kraj, ali tu ćemo stati. Jer i onaj koji posvećuje i oni koji su posvećeni od jednog su svi. Iz tog se razloga i ne stidi zvatih braćom. E sad ovo je vrlo važno i tu ulazi John G. Lake. Dakle, komentira John G. Lake propovjed reality ili stvarnost. Ja sam izdvojio veći dio, neke dijelove sam stavio u stranu tako da bude cijelina čvršća za ono što vam imam za reći. Komentira 11. stih. Braća gospodara Isusa Krista. On je stariji brat,
mi mlađi članovi obitelji istog oca, rođeni od istog duha, oživljeni istim Božjim životom, kvalificirani po Duhu Svetome vršiti istu blagoslovljenu službu. E to je cijelo spasenje. Jer vi znate da većina to ni ne žele čuti, da su promašile. Ne mare one. Dakle, spasenje nije samo od grijeha prajskonskog i zemaljski kao posljedica, nego i od tebe, od prirode tvoje. Ali kad se spasiš od svoje prirode, onda si božanske prirode poput Krista, ali onda živiš poput Krista. I ako to promašiš, nećeš umać, ali većina su se zaputili promašiti. Oni su donijeli odluku da će do kraja života biti isti ljudi kakvi su bili prije spasenja i ništa ne mijenjaju. Znate, i ja sam protiv njih. Bili to vi ovdje, jer oni tamo, i sve ovo što činim je protiv toga. Amen. Braća gospodara Isusa Krista, pa komentira, on je stari brat, zato se on i ne stidi zvati braćom, jer i posvetitelj Isus i posvećeni mi, svi su od jednoga. On je stari brat, mi mlađi članovi obitelji, volimo te Isuse, istog oca, rođeni od istog duha, oživljeni istim božanskim Božjim životom, kvalificirani po Duhu Svetome vršit istu blagoslovljenu službu. Ovo je njegov plan za nas. Kad je svrha Boga u spasenju čovjeka, kaže John G. Lake, a ovo je moja časna namjera, prvi put osvanula u mojoj duši. Jer većini nije osvanulo još ništa, oni su u mraku. Kad je svrha Boga i Oca u spasenju čovjeka, ja dodajem kroz Isusa Krista po evanđelju, prvi put ta svrha osvanula u mojoj duši, to jest kad je njezina veličina svanula mojoj duši, jer iskustveno poznavao sam Boga kao spasitelja od grijeha, ko što ga poznaju ljudi. Poznavao sam moć Kristovu u svom srcu da me drži iznad sile iskušenja, to skoro nitko ne poznaje, i da mi pomogne živjeti pobožnim životom. Ali kad vam kažem da kad sam upoznao svrhu Božju i veličinu njegovog spasenja, to je ono što ovdje kaže, toliko spasenje. Toliko spasenje, volimo te Isuse. O, volimo te Isuse, u trećem stihu, to je ne bilo kakvo, toliko, ali kad vam kažem da kad sam upoznao svrhu Božju i veličinu njegovog spasenja, život je za mene postao velebna nova stvar. E tako bi i za tebe, ali nisi upoznao. Kako znamo? Jer ti život nije postao velebna, no meni jest. Meni je život postao totalno nova, velebna, nova stvar koja je nadvisila onu raniju, nevelebnu, staru, lošu stvar, da ja nisam imao problema od toga odustati, a ti imaš. To znači da nisi shvatio svrhu Božju u spasenju kroz Krista i za tebe to nije velika stvar. Već je ti ono što si imao ranije i to želiš unaprijediti onime što ti misliš da je Kristovo spasenje. Nije li tako? Tako je sasvim izvjesno. Ne brinite, ovo je samo retoričko pitanje. Ja sam kroz godine primio da je tako, pa stoga volimo te Isuse, možete samo amenovati. Slušaj, ovo je sad bitno, ovo sam podebljao. Kada je proučavanjem njegove riječi, jer nam se ovdje objavljuje situacija, a mi je prihvaćamo po vjeri i živimo po vjeri i onda to postane stvarnost u našim životima, tako i nikako drugačije. Rimljanima 5.2, po vjeri stojimo u toj milosti, dičimo se pred ujmom slave Bože. Slave Bože, o tome se radi. Kad je proučavanjem njegove riječi, što ljudi ne mare, i objavom njegovog duha, to znači da ti oživi što čitaš u riječi, postala činjenica u mojoj duši da Božja svrha za mene u spasenju nije bila ništa manja u meni nego što je bila u gospodaru Isusu. Dakle, isto.
i nije ništa manja u vama i meni kao mlađoj braći nego što je to bio slučaj u Isusu Kristu, našem starijem bratu, e tad kad sam ja to shvatio, da je sudbina ista, plan isti, put isti, djela ista, sve isto, e tad blagoslovljen bio Bog, vidio sam svrhu koju je Bog imao na umu za ljudsku rasu. To znači za sve ljude. Ja vam moram reći da su većina promašili. Ali oni olako shvaćaju to što su promašili. Kaže da neće umaći. To ih čini neposlušnima i prijestupnicima. I ko što nam je veći blagoslov u Novom Zavjetu, tako nam je i veća kazna u Novom Zavjetu. Znate. O, volimo te Isuse. Jeste čuli ovo? Dakle, postoji izvjesna svrha u spasenju kroz Krista Isusa koju ne smijemo promašiti. A objašnjava je niže nakon što nas je upozorio u Hebrejima 2. Amen. A to je da smo jednaki, braća istog oca sa Isusom. Amen. Pazi. O, volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Vidio sam veličinu Isusove žudnje. Ta žudnja koja je bila toliko intenzivna da je uzrokovala da on kao kralj slave, kralj slave iz psalma 24:7-10, trebaju se drevne kapije otvoriti da uniđe kralj slave. Koji je to kralj slave? Gospodar nad vojskama. Volimo te Isuse. Da je on kao kralj slave odložio svu tu slavu koju je posjedovao, Filipljanima 2 stihovi 6 i 7, i dođe na zemlju da bi se rodio kao čovjek, da se uhvati za ruke sa našom ljudskošću i svojom nas milošću podigne u svjesnost i život, najprije svjesnost, a onda život na istu razinu koju je i sam uživao. E to je velebni plan u spasenju kroz Krista Isusa, a ne da si normalan čovjek. Stoga vi koji ste mislili biti normalni ljudi, a time nenormalni, ostati do kraja života, vi ste promašili. Ali promašaj nije bezazlena stvar. To je prijestup. Jeste sa mnom. Možete slobodno amenovati, to pogoduje radu vašeg srca. Pazi, vizija koja je izazvala povike hvale iz duša ljudi u svim vremenima. Misli se od dolaska Kristovog pa do današnjih dana. Ista je vizija, mi moramo imati tu viziju, zato nam je dala dana Biblija vizija, ne televizija. Televizija je za telad. Biblija vizija. Biblija vizija. To nema na televiziji. Ima na Biblija viziji. Pazi, vizija koja je izazvala povike hvale iz duša ljudi u svim vremenima, ista je vizija koja danas uzburkava vaše i moje srce. Ali moraš najprije vidjeti kroz tu viziju njegov velebni plan. I vizija božanske stvarnosti spasenja Isusa Krista, po kojem se veličina Božje svrhe u njemu otkriva čovječanstvu po duhu živoga, preobraženom i uzdignutom i ujedinjenom čovječanstvu ili čovjeku sa živim Kristom kroz Duha Svetog, tako da se svi dijelovi i energije, sad govori o čovjeku, i funkcije prirode Isusa Krista objavljuju kroz čovjeka na spasenje svijeta, blagoslovljen Bog. A to je ista služba. Dok ti nisi u službi, ti si promašio spasenje. Zbog neposluha, i to je prijestup. Jer si u nepodložnosti i otporu prema njemu. Amen. Nisi ti spasio prijatelja ako misliš samo na sebe. Ti si imaš priliku spasiti. Jeste sa mnom ili ste već išli doma? Volimo te Isuse. Jeste čuli ovo? O, volimo te Isuse.
Vizija Božja. Dakle, što znači ovdje vizija? Pa moraš zamisliti, imati sliku. Kako sebe vidiš? Ja vidim po tvom životu kako se vidiš. A to je, u mraku si. Ne vidiš se kako te on vidi, na svjetlu evanđelja. Ti se trebaš vidjeti na terenu, da izgoniš zloduhe, da polažeš ruke, da propovedaš evanđelje, da si zaštićen, da komuniciraš nebeskim jezikom s Ocem, volimo te Isuse, i nadahnut s ljudima. Marko 16:15-20, da mu privodiš svako stvorenje i sve narode. Matej 28:18-20. Da li se ti tako vidiš? Ako ne, nisi spašen pravo. Još te treba uvelike spasiti. Od čega? Pa od svega sotonskog koji te veže za svijet i obmanjuje. Pazi, vizija Božjeg odnosa s čovjekom i čovjekovog odnosa s Bogom mijenja karakter. Dakle, ljudi trebaju promijeniti karakter svog pogrešnog kršćanstva. Što se događa kad imaju viziju, i o tome ova propovijed i moje nastojanje, tijelo Kristovo, Krist u nama i sve ostalo što već znate. Vizija Božjeg odnosa s čovjekom i čovjekovog odnosa s Bogom mijenja karakter kršćanstva iz nečeg što puže ili gniže, nečeg zemaljskog, životinskog, i jeca i jadikuje ili nariče svojom stazom u suzama, misli se na zemaljski život, mijenja dakle to jadno i nikakvo zemaljsko u kraljevsko priznanje jedinstva i zajedništva sa živim Sinom Božjim. Amen. E to je Krist u nama nada slave, ili predujam slave. I sad ako ti nemaš ovu viziju, o čemu Hebreji govore, ja ti moram reći da si promašio toliko spasenja. Možda te dotaklo ovlaš, ali nije to to, prijatelj. Ovo je za sve. Ovo je za sve. Nema niti jedan za kojeg Krist nije umro. Prema tome, to je za sve. Za sve isto spasenje. Za sve isti plan. O, volimo te Isuse. Da, kaže John G. Lake, blagoslovljen Bog, u priznanje stvarne činjenice da je Božja riječ tako živo prikazana u lekciji iz Hebreja 2, koju sam pročitao, pazi, da je tako živo prikazana, da je u dovođenju mnogih sinova na svijet, ne jednog sina na svijet, već u dovođenju mnogih sinova na svijet, dolikovalo da patnjama usavrši začetnika njihovog spasenja. Blagoslovljen bio Bog. Dakle, spasenje uključuje da mnoge sinove uvede u slavu. A ne samo da se provučeš za dlaku jer su ti grijesi oprošteni, a onda živiš kao i sav propali svijet i uglavnom ćeš propast skup s njima. Jeste sa mnom? O, volimo te Isuse. Svjedočanstvo. E sad, ovo je dosta bitno. Ide svjedočanstvo, John G. Lake svjedoči. Ja sam neke odlomke makao, ovo je bitno. E sad, svjedočanstvo. Ja ću vam kroz svjedočanstvo dati objavu koju sam ja imao davno. Spomenuo sam je na predavanju prema 14. poglavlju iz Andrew Murrayove knjige Božansko isciljenje, točnije 14. poglavlje, Duh Sveti je duh isciljenja, i zbog toga u stvari vam ovo držim, ovo predavanje, vidite kako treba biti. I sad daje svjedočanstvo. Svjedočanstvo je utjelovljenje ove vizije. Ja ću vam točno ukazati na što ja mislim i na što on misli, ali ja sam to primio prije toga, ali kad sam vidio što on rekao, ja računam da svi moraju, jer on je primio objavu. A primi objavu kroz vlastito svjedočanstvo. Ili ko što kaže, tad je počela velika lekcija. Počeo je učit jedno od najvećih lekcija koji kad primio. Ja ću vam točno ukazati o čemu se radi, jer i ja sam primio objavu prije ovoga. Dakle, svjedočanstvo, najprije svjedoči, ovo John Gillet govori uživo, njegova druga žena piše, i svjedoči čovjek, a John Gillet to prenosi. Kaže ovako, ne znam mogu li ispričat sve ili ne, ali siguran sam da postoji dobar dio koji ne mogu ispričat, kaže čovjek. Kad sam bio dječak od nekih 14 godina, bio sam prisiljen ići u rudnik na rad. A radio sam mnogo u vodi.
što je dovelo do reumatizma. Godinama sam bio invalidan u svojim mladim danima i postupno mi je postajalo sve gore. Ko većini ljudi. Znate, nešto se razboli i onda im je sve gore i gore. Znate taj dio. Ok. Mogao sam hodat uokolo, možemo reći naviknu se na svoje invalidno stanje i održavaju ga sa medicinom, ali su bolesne. I još se smatraju vjernicima. Mogao sam hodat uokolo i jedva da biste primijetili gdje me pogodilo, bilo je to u bokovima i leđima. Mnogi liječnici rekli su da za mene nema olakšanja i kad sam došao ovamo u Spokane, Washington država, i kad bih na nekakvom poslu radio, nisam se mogao sagnut. Kad bih ispustio pijuk ili lopatu, morao sam ga podići nogama i dohvatiti rukama. Dakle, nije se mogao sagnut. Došao sam na ovaj skup prošle jeseni, dakle, u Lejkovu crkvu u Spokane, i jednom sam molitvom brata Lejka u 30 minuta, hoće reći molio je dok nije sila nadjačala reumatizam, u 30 minuta bio izliječen od reume koja mi je godinama bila stalna muka. Kasnije sam dobio tuberkulozu, isti čovjek, i pregledao me okružni liječnik Stuc, mogli bi reći Štuc, koji mi je savjetovao da je najbolje da odem u Edgecliff. Također su i drugi liječnici rekli da sam jako loše. I tako, ljudi, ovo je prirodno rješenje, ide gdje je bolja klima. A to nije vjera. Pazi, rekli da sam jako loše i da ne vjeruju da bih mogao živjeti više od 6 ili 8 mjeseci ako s mjesta ne odem tamo. Primijenio sam istu stvar, dakle došao je na isto mjesto da bi se molili za njega. Primijenio sam istu stvar za to, istu stvar kao i za reumu, sad za smrtonosnu bolest, tuberkulozu. Otišao sam u sobe za iscjeljenje na molitvu i brat Peterson, dakle ne John G. Lake, nego brat Peterson koji je to naučio John G. Lake-a, se također molio za mene i za 3 tjedna otišao sam doktor Štucu i on nije mogao pronaći ni traga od bolesti. Udebljao sam se 5 kila i nikad se u životu nisam osjećao bolje. Ovo John G. Lake prenosi. E sad John G. Lake nastavlja. To je jednostavna priča, zar ne? Ali ta priča otkriva pitanje, John G. Lake, koje je vjerojatno izazvalo više rasprava u kršćanskom životu nego bilo koje drugo i za koje svijet ima malo razumijevanja. A to je, jer sad gledate u svjedočanstvo, prirodno nerješivo, doktori nemoćne, čovjek u drugom slučaju umire, u prvom ostaje invalidan, dođe na molitvu i neko očituje silu i taj problem nestane kao i svaki drugi. I sad John G. Lake komentira. A to je da je Božji duh živa sila. Sad govori onome koji poslužuje, a onda i onome koji prima. Koja preuzima prirodu čovjeka i u čovjeku provodi Božju volju. A Božja volja je uvijek da čovjeka učini sličnim sebi. Isus nije imao reumu ni tuberkulozu. Znaš? Amen. Ovo je vrlo važno. Dakle, pričamo sad o Božjem duhu, Božji život. Božji život. Kršćanstvo je božanski život po Kristu u nama, po Duhu Svetome, u našem tijelu i koje vibrira i onda kroz nas, u svima oko nas. I to je cijelo spasenje. I to promašit nećeš umać, jer razlog zašto si promašio nije dobar. Znate, taj razlog će te ukopati. Pazi, kaže on dalje ovako, neka je blagoslovljeno njegovo dragocjeno ime. Bila bi to doista čudna riječ i čudno spasenje, strange word and strange salvation, da Isus nije bio u stanju proizvesti od cijele rase
jednog čovjeka na svoju sliku, na svoju priliku i svog karaktera. Mislili bismo, a nažalost većina misle, a vi većina ste dokaz toga, jer živite koji svi drugi koji krivo misle i onda se morate ispraviti. Zbog čega ovakve propovjede? Jer se najprije morate ispraviti, pa onda dosljedno živjeti. Hvala ti Isuse. I mislili bismo da je spasenje bilo nemoćno, zar ne? Čemu onda žrtva? Čemu onda žrtva? Ako si i prije i nakon žrtve isti gubitnik. Gmižeš, pužeš, jecaš, jadikuješ u suzama kroz zemaljski život i nadaš se da će biti bolje na nebu. Ali ja ti imam radosnu vijest, prijatelju moj, neće biti. Jer ćeš ostati isti jadnik. Kad bi svijet, dakle ovo je točno kako ja vidim ljude i dobar dio vas. Zbog čega ovo sve skupa i činim. I kad ja vidim da ste vi to prihvatili kao način života i da ništa ne činite da to promijenite, a vidim da ništa ne činite jer činite sve ko svijet, čije ste obrasce preuzeli, volimo te Isuse, ja ne mogu mirno stajati. Vi ste nešto ozbiljno promašili. Drugačije bi vi cvrkutali, drugačije bi vi uredili život. Jel' ovo vi razumijete? Ja, da bi mogao doći do ovdje gdje sam danas, morao sam onda skroz preurediti svoj život. Ti nikad nećeš doći do ovdje, a ovo nije zadnja stanica, jer ja sam nadprosječan, ali nisam niti savršen, niti sam najbolji. Pazi, ali stremim tome. Ali sam morao odustati od starog života i imati novi život, drugim Korinčanima 15. Ali ja koji sam bio gubitnik ko ti i dijete đavolje egzemplarno i koji sam doživio pravo obraćenje i znam što je novi život, ja vidim da ti nemaš novi život, a ti koji imaš samo stari ne znaš i što to znači. Zato sam ja nesekiran u svezi tvojeg promašaja, ti nisi jer misliš da je sve u redu. Amen. Volimo te Isus. Slušaj, kad bi svijet činili samo bogalji, bogalji su invalide, bogalji, kao što uglavnom i jesu, amen, samo oni misle da nisu, bogalji duše, tvoja duša je invalidna kad duh ne teče kroz nju na blagoslov, ti si invalid, nisi ti dobro. Ako si zdravog tijela, ti si invalid u duši. Invalid si u glavi ako ne misliš evanđelje. Ti si bolnički slučaj. Amen. Ali ljudi ne misle tako jer krivo misle. I promašili su toliko spasenje. Piše ovdje da neće umać. Kome govori? Starozavjetnim vjernicima? Židovima? Ne, nama. Hebreji su za nas. Volimo, mislim, poslanica Hebrejima. Kad bi svijet činili samo bogalje, volimo te Isuse, kao što uglavnom i jesu, bogalji duše, fizički bogalji, mentalni bogalji, posvuda, tad ja želim znat kakvu je ideju svijet dobio o božanstvu Isusa Krista, o snazi njegovog spasenja. Kakvo je to spasenje, ako je učenak taj da si i dalje nesretan i u porazu? Pa onda je bolje u svijetu. Ja sam se bolje zabavljao u svijetu nego većina kršćana sad. Ja se sad bolje kao kršćanin zabavljam u kršćanstvu. Ali većina kršćana se ne zabavlja bolje nego sam se ja zabavljao u svijetu. Njima nije dobro, ali to su se sami krivi. Njima je kršćanstvo muka, meni nije. Njima je muka jer se nisu predali. Njima nije dobro jer nisu dobri. Zato im je muka. Kršćanstvo je uvijek se radujte, Filipijanima 4.4. Kršćanstvo je da moja radost bude u vama i vaša radost bude potpuna, Ivan 15.11. Kršćanstvo molite, uvijek primite da vaša radost bude potpuna, po Ivanu 16.24. Prijatelju moje. Zato si ti u muci. Pazi.
Dakle, kakvu bi, ako su svugdje bogalji, to duševni, fizički, mentalni, ja želim znati kakvu je ideju svijet dobio o božanstvu Isusa Krista i o snazi njegovog spasenja. Zar nema nade, zar nema izlaza iz teškoća, zar nema te sile koja može uzdići dušu čovjeka u jedinstvo s Bogom, tako da Božji život, to je kršćanstvo, jer ja živim i vi ćete također živjeti, Ivan 14:19, da Božji život ponovo zatreperi u njegovim udovima. Kužiš? Jel imate fokus? Ako ovo ne vidiš ovako, to znači da si promašio. Promašaj nije poguban, nego razlog zašto si promašio. Naša je svrha, kaže John G. Lake, Božjom milošću, a kaže John G. Lake u totalnoj pobjedi i nadmoći zatvorio bolnice u Spokane, dali mu titulu doktora što će, a nije studirao. Tako da imaš način da završi medicinu puno prije. Zamisli. Taj govori. Naša je svrha Božjom milošću otkri svijetu da je to prava istina i svrha i snaga spasenja gospodara Isusa Krista. Raduje se moja duša svaki put kad vidim čovjeka oslobođenog, jer kažem u svom srcu, postoji još jedan kad sila uđe i napravi tu promjenu. Božanski život na djelu i u čovjeku, kao i u Isusu koji je bio u tijelu iz Nazareta, a sad isti Isus po tom duhu djeluje u čovjeku i nastavlja što je započeo u tijelu iz Nazareta. Djela 1:1, drugim Korinčanima 6:16-18. Postoji još jedan svjedok božanske činjenice da je Krist Božji živa sila koja preuzima ljudsku narav i preobražava čovjekovo biće na svoju sliku. Jel vi znate kad spominješ da je Bog stvorio čovjeka na svoju sliku, da oni misle doslovno na, kao da izgleda kao čovjek. I to je to, misli se ako je čovjek, a nije kokoš, da je na Božju sliku. Jer ima formu čovjeka što je Božja slika. Ne govori o tome. Ne govori o tome. Govori o duhu. Sama činjenica izbavljenja, sad govori o čovjeku o čijem je ozdravljenju puta dva govorio, sama činjenica izbavljenja našeg brata od patnje i nemogućnosti da sam sebi pomogne i moguće prerane smrti, vrlo je mala stvar, govori John G. Lake ispravno, sama po sebi sa u usporedbi s čudom koje nam otkriva. Dakle, to što se dogodilo otkriva veće čudo od toga što se dogodilo. Jer uzrok toga je veće čudo nego to što se dogodilo. Otkrivenje Božje sile, to nam otkriva. Po zapovjedi čovjeka, koja se sila treba primijeniti na uništenje zla, duhovnog ili fizičkog, mentalnog ili psihičkog, pokazuje nam Kristovu svrhu i želju da čovjeka Božjom milošću ponovo dovede u njegov nebeski posjed, nebesku baštinu, gdje se prepoznaje kao Božji sin. Neka je blagoslovljeno njegovo ime. To je svrha cijelog spasenja. Da mnoge sinove privede slavi. Hebrejima 2:10. Amen. Sad pogledaj svoj život. Radiš i televizija. Ždereš i spavaš. Jer mora se. Ne mora se. Ne mora se. Ne mora se. Ne mora se, nego si prevaren. Ne mariš. Volimo te, Isus. Pazi. John G. Lake svoje svjedočanstvo daje i sad ide tu onaj dio. Prije mnogo godina bio sam poput svog brata ili tog čovjeka, volimo te Isuse, bio sam poput svog brata, ali još i gori bogalj od njega, invalid. Kad su moje noge izgubile formu,
a tijelo mi se izobličilo od uobičajenog prokletstva reume, moj pastor je rekao, brate, ti slaviš Boga. Misli s bolešću. To vam je jasno da je to naravno religijska obmana i zloduh. I moja crkva rekla, a to bi bila mrtva crkva po drugom Timoteju 3.5, brate, budi strpljiv i izdrži. Neka slatkoća gospodnja obuzme tvoju dušu. I vjerovao sam u to, ja dodajem jer nije znao bolje, dugo vremena, dok jednog dana nisam otkrio da to uopće nije bila volja Božja, nego volja prljavog, krivonogog vraga koji me htio učiniti sličnim sebe. Krivonogog, znači reuma, artrite, znaš. Pogrbljen i iskrivljen. A onda, blagoslovni Bog, sve se promijenilo. I sve sam ostavio i otišao, misli ostavio je tamo gdje je živio, i otišao u Chicago. Na jedino mjesto gdje sam tad znao da čovjek može biti iscijeljen. Otišao sam u kuću božanskog iscijeljenja Johna Alexandra Dauvija na križanju 12. i Michigana, i došao je stari svjedokosi čovjek i položio ruke na mene, i Božja sila je prošla kroz moje biće i ispravila mi noge, te sam izašao i hoda ulicom poput kršćanina, a to znači zdrav, ne invalidan. E sad, ovo je samo po sebi objava i ja sam davno prije primio tu objavu. A John G. Lake objašnjava. Dakle, jel imate situaciju? Imamo John G. Lake-a, invalida. Doktori mu ne mogu pomoći. Crkva mu govori, jer je nemoćna i obmanuta, da sebe opravda, da je to na slavu Božju i blago njemu. Ali to nije nauk riječi Božje. To nigdje nema u riječi Božje. I onda je on shvatio da to nije istinito i čuo je za John Alexandra Dauvija u Chicago i sve je ostavio da bi išao k njemu. I došao je stari čovjek, sluga Božji, i položio ruke na njega. I život Božji od Krista, što je puno spasenje, to je sad objava, to je pravi kršćanin. Potpuna nadmoć nad svime, to je puno spasenje. Priča jedan sluga Boži, Kenneth Hagin, znao ga je osobno, da su njih 7-8 pastora i jedno 7-8 doktora specijalista bili kod Johna Alexandra Dauvija i doveli su mu čovjeka. Znate ono kad imaju onaj ljubičasti tumor na licu, znate onaj tumor? Tumor mu je bio ogroman na licu, veći nego lice. I John Alexander Dauvij je pred svima došao i uhvatio tumor, rekao u ime Isusovo, istrga ga je, i potpuno nova koža, nema ni traga tumora. Doktori su pregledali kao bebe na koži. E to je puno spasenja. I ako tome ne težiš, ti si prevaren. I većina su prevarene. E to je neposluh i prijestup. I ja vam moram reći da nećete umaći. E sad, čemu nećete umaći? Postoji više stvari kojima nećeš umaći. Jedna od njih je vrag, jer ćete tlačiti, sladat, oštetit za vrijeme zemaljskog života. A onda nećeš sudu umaći, jer si mogao činiti dobro, a nisi. Misli si samo na sebe i boli te briga za Krista i za druge. Znate li, e sad ćemo još polakše, jer je bitno da se ovdje čujemo. Ja sam prije primio ovu objavu i govorio sam o tome i na spomenutom predavanju. Duh Sveti je duh iscjeljenja. I to je objava Novog Zavjeta. Kad god Duh Sveti djeluje, a Duh Sveti je sam Bog, božanski život, božanska volja, božanska namjera, božanska riječ, kad god on djeluje, uvijek ozdravi, uvijek na novo stvori, uvijek vrati sve u božanski red stvaranja. A to je savršeno. Znate li kad su mi se noge ispravile, kaže. Dakle, pred očima su mu se noge ispravile pod uplivom sile Božje. Ta sila je nepromjenjiva.
tko god još ima iskrivljene noge, to je samo zato što u njemu, njegovom krivnjom ili oko njega, njihovom krivnjom, nema očitovanja Duha Svetog. Jeste sa mnom, ali nam je dostupno kao dar i na nama je da to prisvojimo i očitujemo za blagoslov ljudi. Na nama je da život vibrira u nama. Rimljanim 8.11. Ako duh onoga koji je Isusa Krista uskrisio od mrtvih prebiva u vama, ako ne prebiva, nemate duha Kristovog, volimo te Isuse, e on će po svom duhu koji prebiva u vama dat božanski život vašem smrtnom tijelu. To ne govori mrtvima, jer govori vjernicima. A one su živi, misli se na tjelesni život. Znate li kad su mi se noge ispravile da je za mene to bio početak učenja jedne od najdubljih lekcija koje su se ikad pojavile u mom životu i u mom isto. Dakle, ja vidim da ovo ljudi ne razumiju. Ne bi mogli takve gluposti pričati i u takve gluposti vjerovati. Većina crkava ovo ne razumije. Da su svi njihovi problemi, bolesti, zloće, psihičke bolesti, sve je odsustvo Duha Svetoga ili božanskog života u njima, u vjernicima, oko njih i u crkvi. A budući da je besplatan, to je samo naš nemar i kriva volja. A Satana to i želi i zato si cijelo vrijeme na njegovom terenu i radi što on želi. Amen. Pazi, to me naučilo, a moglo bi tebe, da Bog ne ljubi čovjeka sa krivim nogama. On to ne želi. Kad god se očituje djela 10.38 Božji duh, uvijek se razaraju djela đavolja i ljudi ozdravljaju. To me naučilo, kaže John G. Lake, da Bog ne cijeni ili ljubi čovjeka sa krivim nogama ništa više nego čovjeka s krivom dušom. Nije njemu to milo, hoće reći opsjednutog, psihički bolesnog, uvrnutog uma čovjeka, nekog. Vidio sam obilnu snagu evanđelja spasenja i da je ona stavljena na raspolaganje čovjeku, jer on gleda John Alexander Dowie, da ukloni nekristolikost svog života i ako je postojala nekristolikost u tijelu, mogli bismo se osloboditi prokletstva tako da dođemo Bogu i iscijelimo se. Jer u ljudskim tijelima ima isto toliko nekršćanskoga kao i u ljudskim dušama. Ali ljudi to ne mare. Amen. Ti ako si bez snage, dakle, trom, malodušan, to je nekršćanski. Ili ovo vi razumijete? Ti se trebaš spasiti. Što ja cijelo vrijeme govorim. Ti se trebaš spasiti od sotonskog u tebi koje te veže da nemaš snage. Jer Psalam 27.1 kaže Krist je moja snaga. Prijatelji moji, ta snaga je dovoljna. Jer u ljudskim tijelima ima isto toliko nekršćanskoga kao i u ljudskim dušama. Ono što je u unutarnjem životu također će se otkriti i u vanjskom životu. Ono što je činjenica u mentalnom i psihološkom postaće činjenica i u fizičkom. Logično, jer je fizičko odraz onog duševnog. I blagoslovljen Bog, ono što je božanska činjenica svih činjenica, ta nas zanima, jest da su duh čovjeka i duh Božji od jedne tvari i jedne prirode, a njegov um i tijelo preuzimaju duhovnu moć koja im je dodijeljena sve dok i oni ne postanu Kristovi. Nek je blagoslovljeno njegovo sveto ime. Hoće reći da moramo u svakom pogledu cijeli duh, duša i tijelo postati besprijekorni jedno s Kristom. 1 Solunjanima 5.23, knjižica broj 84 i 87. Je li ti imaš takvu viziju? To je moje pitanje. Naravno da nemaš, većina. E, to znači da si najveću stvar promašio u životu.
Prvo moraš imati viziju, pa onda možeš tome stremiti. Holy Ghost. Duh Gospodnji govori u mojoj duši i kaže, sad na licu mjesta ima proročku riječ, vjerojatno govori u jezicima, pa onda tumači. U grudima svakog čovjeka nalazi se božanska slika Boga, živi Bog. To je Krist u nama, nada slave. Na čiju je sliku i priliku stvoren. Da je grijeh i izopačenost, a bolest varalica i milost i sila Božja po Duhu Svetom oslobađa čovjeka od svakog ropstva tame, te se čovjek u svoj naravi ili prirodi uzdiže u jedinstvo i zajedništvo s Bogom i postaje jedno s njime u najistinitijem smislu. Jedno u Božjim mislima, jedno u Božjim težnjama, jedno u Duhu Isusa Krista kao spasitelja čovjeka. Ti si spasitelj svijeta kad je spasitelj svijeta u tebi i ti jedan duh s njime, što je kršćanstvo 1. Korinčanima 6.17. Tko je prionuo s gospodara s njime jedan duh. Koristi se ista riječ kao u bračnom zajedništvu, kolao. Za bračni par koji postaje jedno. Pazi. I čovjek tad uzima sebe spasitelja koji također uzdiže čovjeka milošću Božjom do jaganjca Božjega koji odnosi grijehe svijeta. Neki je blagoslovljeno njegovo sveto ime. Tamo te čeka mjesto, u slavi. Kako si se život uredio? Volimo te, Isus. Vi svjetovni, u zagradama kršćani pod navodnicima, ste razlog zašto svijet propada, jer ste isti kao svijet. A kršćanstvo jedino može promijeniti svijet ili ti ga ljudsku prirodu. Amen. Opet preskačemo nekoliko odlomaka. Dakle, božanske stvarnosti ostaju. Božja stvarnost, živa sila. Božanska pomoć, nebeska priroda poznata svakom čovjeku koji po duhu ulazi kroz vrata Krista Isusa u živo iskustvo. Kroz Krista ulaziš u život po duhu, nalik Kristovom životu na zemlji, i to je na što smo pozvani. Niti jedan nema opravdanje za svoj isti sam ko cijeli svijet način života. Ti si promašio najveće. A vidi se po ljudima vama da ste uredili život, da ovo nikad nećete ostvariti. I to je vaša krivnja. Naravno, vi to mislite izvest tako da ugađate svima i da naravno sve ostane isto, to vam ne ide tako. Da budete dobri sa svima. Ne piše nigdje u evanđelju da je kršćanin dobar sa svima. Jer kaže kroz 3 dana u hramu, kako je to primio Jakob Lorber, kad su mu dali primjer, bude oštar prema njima, zlikovcima, hramskima, pa da, mislim, kako ti tako mlada spasi, tako oštar prema nama, je to božanski? Kaže on, kad bi ja želio biti dobar sa svima, mora bi sa zlima biti zao, a s dobrima dobar, a to ne ide. A znate, da bi zli htjeli da si dobar sa njima, tako da čini zlo, onda bi mi bili dobri. A to ne ide. Kad bi ja htio biti dobar sa svima, mora bi sa zlima biti zao. Jer zli hoće da ste zli kao i oni. I onda ste si dobri. Onda vas ne optužuje. Onda vam ne zamjera. Onda ste mu po čefu. Amen. Jer vi znate da mnogi bebe kršćani padaju u tu zamku. Emotivno ugađaju čovjeku i postanu ista zloća kao i on. Pazi, volimo te Isuse. I neki je blagoslovljeno njegovo sveto ime. Dakle, čovjek koji sumnja u ovo spomenuto je čovjek koji je van. Nije ušao u kuću kroz Isusa vrat. On je van iskustva. Čovjek iznutra nema pitanja na koja treba dobiti odgovor u neshvaćanju Boga, kao što ih ima ona duša koja nikad nije bila u kontaktu s njegovim životom i moći. Životom, božanskim životom. To nadvladava sve. To pomete sve. Jel ovo vi razumijete?
Recimo, kad đavli kroz ljude žele kršćanima nanijeti zlo, ako je kršćanin pun duha, dogodi se kao u Getsemanskom vrtu, svi padnu na pod. Jeste razumjeli? I ne mogu ti ništa. I tako bi trebalo biti. Ti bi nad prirodnom silom treba biti nadmoćan nad zlokobnom silom. Ali zato se trebaš dati i žrtvati. O, volimo te Isuse. Ali Krist poziva čovječanstvo. Kristu niko nije uzeo život, on ga je sam dao. Ne bi ga oni njemu mogli uzeti. On je nedodirljiv za njih. On je samo ušao u plan. Ali Krist poziva čovječanstvo da s njim uđe u božansko znanje i nebesko jedinstvo, koje čini da duh čovjeka i duh Boži budu jedno u dijelu i u istini, blagoslovljen Bog. I tamo nas vodi evanđelje. I o tome je poruka koju ne smiješ propustiti. Nisi se ti spasio ako si svoj. Ti si se spasio tek kad si njegov. Amen. A većina grčevito želi zadržati svoj život. Ponovit ću. Ali Krist poziva čovječanstvo da s njim uđe u božansko znanje i nebesko jedinstvo, koje čini da duh čovjeka i duh Boži budu jedno, isto, u dijelu i u istini, blagosloven Bog. Pa Isus nas je pozvao da ga slijedimo. Evo, ja sam naziv ove propovjedi uzeo iz knjižice broj 17 Kristova crkva, točnije iz objave 5547, što je prvi dio, jer ima objava 5548 istog naziva. To je istinsko kršćanstvo, je slijediti Isusa. Ja sam to neki dan stavio na mail, ali ću vam ponoviti. Dakle, ovo je vizija kršćanstva po evanđelju. A to je da slijedimo Isusa u svemu i postanemo poput njega u svemu. Kaže istinit, dakle istinsko kršćanstvo, slijediti Isusa. Istinit kršćanin mora također živjeti sukladno njegovom vjerovanju, to jest, on mora slijediti Isusa Krista. Mora. Koji je ljudima ukazao primjerom ispravan način života na zemlji. Što je s onima koji ne slijede Isusa, pa ne žive ispravan način života na zemlji? Što će se dogoditi? Pa ne idu putem koji vodi u život. Nema drugog puta. Ostaju tame. Ivan 14.6, Ivan 8.12. Istinit kršćanin, stoga ima neistiniti kršćana, što znamo, mora također živjeti sukladno njegovom vjerovanju, to jest on mora slijediti Isusa Krista, koji je ljudima ukazao primjerom ispravan način života na zemlji. Jer pojam kršćanstva ili ime kršćanin nije pitanje vjerovanja kako Isus postojao i da ga je Marija rodila. Stvar je u tome da čovjek živi kako je Isus Krist živio na zemlji, kako bi sebe čovjek s pravom mogao zvati kršćaninom. Inače, nezakonito sebe zove kršćanom. Stoga ja nikoga, ja zovem kršćani s navodnicima. Ja sam kršćanin, da, ja sam Kinez. Evo, danas sam Kinez. Stvar je u tome da čovjek živi kako je Isus Krist živio na zemlji. Kako znamo kako Isus Krist živio na zemlji? Pa po evanđeljima, po Mateju, Marku, Luki i Ivanu. Amen. Kako bi sebe s pravom mogao zvati kršćaninom? To je zašto, zato što ljudi ne žive poput Krista, a zovu se greškom kršćanima, zašto na ovom svijetu više nema istinskog kršćanstva.
unatoč crkvama i doktrinama. Zašto? Jer duh Isusa Krista nedostaje. A kaže u Rimljanima 8:9, ko nema duha Kristovog nije Kristov. Koji nisu Kristovi ostaju đavolji, a koji ostaju đavolji ostaju im vrata zatvorena za kraljestvo. O, volimo te Isuse. Duh, prijatelju moj, ne forma, ne religija, ne tvoja ideja. Pazi, ponovit ću. Ali Krist poziva čovječanstvo da s njim uđe u božansko znanje i nebesko jedinstvo, koje čini taci u jedinstvo. Da duh čovjeka i duh Boži budu jedno u dijelu i u istine. To znači, govori što je Isus govorio i čini što je Isus činio. Blagoslovljen Bog. Čovjek je najbožanstvenija stvarnost koju je Bog dao u svom velikom stvaranju. Čovjek na sliku Božju, čovjek obnovljen životom Božjim, ispunjen Duhom Svetim, koji otkriva i daje po duhu živome, preobražen kao što i sam preobražen. Neka je blagoslovljeno njegovo ime. To je čovjek koji je spašen. To je Božja svrha u čovjeku. Bog nas je učinio u najistinitijem i najvišem smislu su učesnicima i suradnicima našeg gospodara i spasitelja Isusa Krista. On nije uskratio ni jednu mogućnost, slušaj, koja se očitovala u Isusu, misli se za života na zemlji, o čemu čitam u evanđelju, od bilo kojeg čovjeka, to smo mi. Već naprotiv, poziva čovječanstvo da izađe u dostojanstvo i snazi sinova Božih. I tom Kristu i u Kristu pridruži se moćnom čudu spasenja svijeta nad grijehom i bolešću i silama smrti, tame i pakla. Blagoslovljen Bog. Je li to tvoja vizija? To ti se nudi. Ako čitaš i po duhu ti se to objavi i po tome živiš u vjeri, to postaješ. Moraš najprije shvatiti, prihvatiti, odlučiti i onda se usavršiti. Tako ja živim. Amen. Amen. O, volimo te Isuse. Pozivam vas u ovaj život božanske stvarnosti. Evo ga. Zato se zove propovjed reality. Božanska stvarnost. Ne prirodna, ljudska. Pozivam vas u ovaj život božanske stvarnosti. Pozivam vas da uđete u gospodara Isusa. Pozivam vas da uđete u njegovu prirodu kako biste ga mogli upoznat. Jer nitko ne može reći da je Isus gospodar osim po duhu Božjem ili svetom. To su 1 Korinčani 12.3. Upravo kroz objavu Kristovog duha u duši, a to je obećani dar duha svetoga, volimo te se koji je za sve, djela 2.30, za sve koji se pokaju i priznaju Krista za gospodara i na novo se rode, volimo te Isuse. Upravo kroz objavu Kristova duha u duši čovjeka, on ima prednost i povlasticu upoznat Isusa kao gospodara. Blagoslovljen neka je Bog. Možemo ga Isusa poznavat kao povijesnu ličnost. Možemo ga, to kao što ga neki poznaju, možemo ga znat kao idealnog čovjeka, kao što ga neki poznaju. Možemo ga znat kao Krista i spasitelja, kao što ga neki poznaju u crkvi. Ali ga ne poznajemo kao živog Boga koji nam daje svoju vlastitu prirodu, život i moć sve dok ga ne poznajemo kao što pismo kaže u Duhu Svetome. Blagoslovljen Bog. E, ovo je moja časna namjera. Ponovit ću. Dakle, ti ga možeš poznavati kao Marijinog sina. Kao povijesnu ličnost. Kao uzvišenog učitelja,
kao moralnog, najviše moralnog čovjeka sa najboljim učenjem, ali nisi ga ti pravo upoznaj, nije to puno pravo spasenje. Pazi, ali ako ga ne poznajemo kao živog Boga koji nam daje svoju vlastitu prirodu, život, vlastiti život i vlastitu moć, sve dok ga ne poznajemo, kao što pismo kaže u Duhu Svetome, blagoslovljen Bog. Onaj tko je živio i osjećao da je religiozni život san ili mit ili nešto apstraktno što je bilo teško dohvatit, neopipljivo stanje, pogriješio je. Blagoslivljam Boga. Zašto? Pa to je živo, prijatelji moji. To je samo za ove koji su van, koji nisu kroz vrata ušli u život. U krilu živoga, velikim slovom, nalaze se božanske, to je Isus, božanske stvarnosti Božje, koje ispunjavaju i uzbuđuju dušu samog Krista. Ispunjavaju i uzbuđuju dušu svakog primatelja života gospodara Isusa. I Duh Gospodnji još jednom progovara u mom srcu i kaže, e sad je to naravno ili proročka riječ ili govor u jezicima koje tumači, radosti Božje i slave neba i razumijevanje anđelskog postojanja i života poznati su samo onome tko je povlašten da u svjesnosti uđe u taj život i carstvo. Da je Bog svojom milošću odredio da čovjek u svojoj naravi i svijesti živi u jedinstvu, volimo te Isuse, i zajedništvu s našim Ocem Bogom i s gospodarom Isusom Kristom, njegovim sinom, bezbrojnim društvom anđela i u prisutnosti pravednih ljudi koji su postali savršeni, i spoznat ćemo snagu i čudo Isusove krvi koja govori bolje od krvi Abelove. To je po Hebrejima 12:22-24. I Duh Gospodnji, zadnji odlomak, ne zadnji u propovjedi, zadnji kojeg sam ja odlomio, i Duh Gospodnji opet govori i kaže, kao što je Isus bio prorok svih proroka, zbog potpunog jedinstva njegove prirode s Bogom, da i čovjek zauzvrat postaje prorok nad prorocima, kako se njegov duh stapa sa duhom njegovim, božanskim. Da i čovjek postane ljubavnik svih ljubavnika, kao što Isus Krist bio ljubavnik svih ljudi. I oduševljavajući ljude intenzitetom svoje naklonosti, koja je rezultirala, ja dodajem, u konačnoj žrtvi, u jedinstvu duha s njim samim, vezujući ih ljubavlju svoje prirode kao robove Krista zauvijek. To znači potpuno predane i odane sluge. E, tamo idemo. O, volimo te Isuse. Život Kristov, Boži, po duhu, u nama i onda u cijelom našem tijelu i onda kroz naše tijelo svugdje oko nas u svijetu. To je puno spasenja kojeg mi ne bi trebali, volimo te Isuse, zanemariti, jer nećemo umaći. Kazni koja je određena za takve neposlušne prijestupnike. Amen. Život Boži Kristov po duhu u mene, koji nadjačava i svladava sve što je o smrti po nama, kojeg Krista život mi očitujemo kao udovi njegovog tijela. I to je vizija punog spasenja i stvarnost Božja u koju smo pozvani, u Kristu Isusu, spasitelju i gospodaru našemu.